I tak. Evo, pada snijeg svugdje, -4. U Velikoj Gorici, Hrvatska, pod snijegom. Snijeg pada, a službe za čišćenje su pripravne, a nažalost nemamo koga ko bi nam pojeo snijeg ove godine, ali budemo vjerojatno imali skoro. I obavio sam svoju svetu, te presvetu građansku dužnost, glasanje, gdje imamo 4 kandidata. Prvo imamo finog tipa, gospodina Finakovića, koji je Fin, iz Finske, i on svira klavir i zna više nego par jezika, izdao je knjige i sve nešto fin neki čovjek, ja ne znam što on radi u Hrvatskoj. Tako da, možda si vani negdje nađe neki dobar posao. Onda isto tako imamo gospođu marionetu, koja isto tako voli biti u centru pažnje, i normalno postavljena je tu od jedne firme, stranke, koja ima puno novaca, tako da zake oni ne bi uzeli tog novca kad je već tu, a ona je jedan od tih načina i tak. Ima neke svoje ideje kako će nahraniti 5000 gladnih ljudi sa ribom i kriškom kruha, jel kak je to radio onaj siromašni drvodjelja, jel? Imamo još dvojicu, imamo doktora koji je ostao biti samo doktor, ali nije, nego hoće biti političar, zato jer tko je vidio biti samo doktor. I taj gospod doktor, on zapravo, njegova glavna teza je da je to njegova vlast zapravo, i da sadašnji predsjednik već 2 godine ili koliko već godina vlada umjesto njega, zato jer to je njemu ukrao. To je njegova vlast. Tako da, očekuje povratak. I imamo Vilenjaka, koji je došao iz šume neke i obećaje sve one zanimljive stvari koje se nalaze po forumima zavjere i različitim serijama, kao što su X-Files, Fringe i sve ostale moje omiljene serije, tako da svaka čast, gospodine Vilenjak. Ne znam ko bude pobjedio, jako mi je hladno tu vani, idem ja sad u svoju malu kuću. I tak, i evo na hrvatskom je, tako da bude malo promjena, pa da probamo ovak. Bok!